Danas su navršene pune 2 godine od prijema Hrvatske u punopravno članstvo Europske unije. Uoči ulaska optimizma nije nedostajalo. Nije nedostajalo ni skepse. S jedne strane, građane se bombardiralo često i nerealnim najavama o rajskom životu u udruženoj Europi. S druge pak, katastrofičnim slutnjama o nestanku sira i vrhnja sa štandova hrvatskih tržnica. Gdje smo danas? 2 godine od pristupanja tržištu od 500 milijuna ljudi. Perspektive su svakako kudikamo veće, ali prvenstveno za one gospodarstvenike koji se znaju snaći na velikom ujedinjenom evropskom tržištu, smatra primorsko-goranski župan. U turizmu se to posebno vidi jer naša dosegljivost, da tako kažem, je postala veća, bolja, barijere su nestale i to će se vidjeti sigurno već ove godine u porastu turističkog prometa. Što se same županije tiče, Komadina je zadovoljan gospodarskim pokazateljima što su bolje nego 2013. godine i u porastu prihoda i zapošljavanja. S druge strane, nije naročito zadovoljan korištenjem sredstava iz strukturnih fondova, osim u dijelu velikih infrastrukturnih projekata, a ponajviše očekuje u razvoju prometne infrastrukture, na primjer gradnju nizinske željezničke pruge prema Srednjoj Europi. Tu bi pak ključnu ulogu mogla odigrati Jadransko-Jonska strategija. Nama je tu životni interes, jedne strane pruga, što sam rekao, s druge strane istok-zapad, cestovna priča, znači od Slovenije, od Postojne, pa preko Žute Lokve do zapravo Crne Gore, Albanije i u konačnosti Grčke. Jer s time mi onda otvaramo naš prostor i povećujemo ga na prometne koridore Europe. Grad Rijeka članstvo Hrvatske unije planira osjetiti i u kulturnom životu grada, i to koristeći sredstva iz strukturnih, kohezijskog i socijalnog fonda. Pripremili smo prije svega za projekt Benčić u kojem su sve 4 građevine trenutno u fazi da imaju glavne projekte i imamo najavu Ministarstva regionalnog razvoja i Ministarstva kulture da u 7. mjesecu izlazi prvi natječaj koji je vezan za korištenje kulturne baštine u svrhe turizma. Drugo, objavljeni izvještaj panela što je vrednovao kandidature gradova za Europsku prijestolnicu kulture, pa je Rijeka dobila preporuke i evaluaciju dosadašnjeg rada. Znači, Europska prijestolnica kulture je definitivno možda najvidljiviji benefit kojim će se oslastiti, istina, samo jedan hrvatski grad, ali nešto što smo dobili činjenicom da smo postali dio Europske unije. Jedan od 11 hrvatskih zastupnika u Europarlamentu, IDS-ov Ivan Jakovčić, vidi sasvim konkretne učinke hrvatskog članstva u Uniji. Imamo zadnjih mjeseci jasno povećanje izvoza, što je praktički rezultat ulaska Hrvatske u Europsku uniju. Tu je vrlo važna i činjenica da nam je turizam postao atraktivniji jer smo dio jedne zajednice. I zaočekivati je kako će i sljedećih godina ekonomski efekti od članstva biti vrlo povoljni, smatra Jakovčić, koji međutim vidi određene probleme, odnosno neiskorištene prilike. Neriješeno pitanje dobre kvalitetne apsorpcije europskih fondova. Naime, za razliku od nekih koji kritiziraju vladu, ja ne želim kritizirati na taj način, nego želim dati do znanja da vlada nije do kraja, odnosno odgovarajuće ministarstvo, nisu do kraja decentralizirali sustav. Mi imamo problem apsorpcije i zbog toga što županije, općine i gradovi nemaju novaca. Regionalna i lokalna uprava i samouprava imaju ideja, imaju i konkretnih projekata, ali, a posebno se to odnosi na županije, nemaju dovoljno financijskih mogućnosti kako bi te projekte uopće kandidirali na sredstva europskih fondova.